ovaj dio nam ovdje prijeti istoka, u ovom dijelu se su točno sad i dalekovodi visoko, nadzirat dolazi nasi kako da nam je ovo situacija koju moramo ozbiljno shvatiti, jer blati poznato vjetrovi, to će nam biti problem ponoćan kuće, cestu, ne da dužnik. Točno je tako, zato kad se vuče Konavodska vrda, Konavle su velike, vuče se u Konavodska vrda i imat ćemo ponovo veliki požar u Konavle. Konavodska vrda kad se vuče pa će ići tamo lijevo, desno, iz Dubrovačkoj, cijeli jug, zato ga trebamo provati uspjeh, ako budemo ikako mogli u Župi dubrovačkoj da ne uđe u Konavle.